Kako probuditi maštu i kreativnost kod djece? Razvijanje kreativnosti se postiče upotrebom mašte, a nesumnjivo je da to veoma pozitivno utiče na razvoj djeteta. Kako bi djeca razvila kreativnost, roditelji bi trebalo da im dozvole da što više koriste maštu čak i ako to nerijetko podrazumijeva takozvani kreativni haos. U vidu išvrljanih stranica, neke knjige, poda i razbacanih igračaka. Razvijanje kreativnosti se podstiče upotrebom mašte, a nesumnjivo je da to veoma pozitivno utiče na razvoj djeteta. Sigurno je da svako dijete u sebi nosi kreativnost, a zadatak roditelja kao i okruženja djeteta uopšte svakako je da mališanima pomognu da razviju svoju maštu. Ponekad se dešava da mama i tata nesvjesno sputavaju dječju kreativnost tako što ih opomenju i često viču na njih ukoliko su, na primjer, vodenim bojama umazali i sebe i sofu u sobi. U tom slučaju je najbolje prijaviti svog mališana na brojne radionice za djecu koje podstiču kreativnost, jer će sa mališanima na radionicama raditi stručnjaci, a ujedno ćete sačuvati svoj dom od dječijeg kreativnog loma. Omogućavanje djeci da koriste svoju maštu je veoma korisno za sam djetetov razvoj, čak i uslijed straha da djeca neće moći da raspoznaju granicu između zamišljenog i stvarnog. Psiholozi navode da je upravo to što im se dozvoljava da maštaju idealan način da im se objasni i da sami shvati šta je mašta, a šta stvarnost. U nastavku videa ćete imati priliku da saznate kako je sve moguće probuditi maštu i kreativnost kod djece. Dijete kao ravnopravan član porodice. Kako bi se dijete osjećalo prijatno i dovoljno slobodno da koristi svoju maštu, veoma je bitno da ga članovi porodice tretiraju kao ravnopravnog sebi. Uključite ga u porodične odluke, te mu postavljajte pitanja kako bi i ono imalo osjećaj da je nešto bitno uradilo. Kao i da izrazi svoje mišljenje u vezi sa situacijom u kojoj se nalazite. Neka pitanja budu u skladu sa godinama djeteta, ali i sa polom djeteta. Na taj način ćete doprinijeti tome da se dijete osjeti dovoljno bitnim, važnim i odraslim, što će ujedno povoljno uticati na dječju maštu. Iako će se nekada desiti da vam dijete odgovara nepovezano, kao da nije razumjela postavljeno pitanje, ne brinite, to je normalno, pogotovo ukoliko je dijete mlađe. Ono što je važno je da mališani razmišljaju o raznim temama, jer im se na taj način podstiče mašta i razvija kreativnost. Sa djecom u komunikaciji treba biti strpljiv, jer pažnja, strpljenje i razumijevanje u odnosu sa mališanima je jedini recept da razvijanje kreativnosti urodi plodom. Igranje uloga sa djecom. Slobodna igra sa djecom je idealan način da se rasplamsa skrivena kreativnost kod djeci. Naime, ono što najmlađi najviše vole su igre koje podrazumijevaju igranje uloga, te je vrlo vjerovatno da djecu nekada čujete ili vidite kako se igraju sa lutkama ili autićima, a da u isto vrijeme oponašaju vas ili vašeg partnera. Također, ono što doprinosi razvoju mašte svakako su priče i bajke za djecu, koje će tjerati mališane na razmišljanje, ali i razumijevanje svih dešavanja oko njih. Ukoliko vaša djeca imaju poteškoća u pronalaženju ideja za ovakvom igrom, možda su im potrebne određene igračke kao rekviziti, ali u kupovini igračaka treba biti pažljiv kako se dijete ne bi previše razmazilo. Nerijetko jedna stolica ili čaršaf mogu biti dovoljni kako biste napravili šator i zajedno sa djetetom osmislili cijeli scenarij igre, pa tako postali gusari koji idu u potragu za blagom ili hrabro spašavali ljude u nevolji na nekoj planini. Igračke koje podstiču kreativnost kod djece. Kada dijete zatraži neku novu igračku, vrlo je vjerovatno da se roditeljima podigne kosa na glavi, jer uglavnom ne znaju gdje će sa već postojećim igračkama.
ali treba imati razumijevanja i ispunjavati dječje želje. Naime, igračke su uglavnom veoma bitne kada je u pitanju posticanje mašte i kreativnosti kod djece. Lego kocke su namijenjene i djevojčicama i dječacima i mogu se birati u skladu sa uzrastom, a veoma su pogodne za dječju kreativnost jer tjeraju mališane da redaju, grade i prave sve što zamisle bez šablona. Moguće je da će krajnji rezultat biti nešto što nikako ne liči na avion, ali ukoliko vaše dijete kaže da je to avion, onda zasigurno jeste avion koji vjerojatno leti na nekoj izmišljenoj planeti Mag za koju samo oni znaju. Kreativne radionice za djecu, mjesto gdje se rađa i razvija kreativnost. Za razvoj kreativnosti i podsticanje mašte neophodno je da dijete bude u kreativnom okruženju sa puno svjetla i prostora, te ne čudi što veliki značaj imaju vrtići kada je razvoj kreativnosti i mašte kod mališana u pitanju. Ali kako postoje mališani koji ne idu u vrtić, ne treba brinuti. Postoji veliki broj dječjih igraonica, radionica i školica kreativnosti gdje možete upisati svoje dijete i na taj način mu obezbijediti kreativno okruženje. Kreativne radionice za djecu postoje za sve uzraste i podrazumijevaju slikanje, crtanje, pjevanje, glumu, ples, sport. U ovakvim radionicama djeca kroz igru i zabavu uče mnogo toga u zavisnosti za šta se opredijeli. Veoma je često da se baš na dječjim kreativnim radionicama uoči dječji talenat. Ono čemu ovaj tip radionice doprinosi djeci nesumnjivo je razvoj kreativnosti i mogućnosti da ispolje svoju maštu na zabavan način. Odnos roditelja i djece je ključan kada je razvoj mašte i kreativnosti kod mališana u pitanju. Potrebno je slušati svoje dijete, gledati na djecu kao na sebi ravne, izgraditi povjerenje i zasigurno imati dosta strpljenja i razumijevanja kako bi se dijete opustilo i razvijalo u pravog malog čovjeka. Ako vam se sviđa ovaj video, idite na subscribe kanala, lajkajte video i podijelite video s prijateljima, pišite vaše mišljenje o ovoj temi u komentarima i dajte nam prijedlog za temu novog videa. Podržite naš rad tako što ćete nas zapratiti na društvenim mrežama. Jednostavnom registracijom profila na našem portalu, mi vam dajemo mogućnost besplatne objave članaka na panelu za naše autore, gdje pišete naslov, tekst i odabirete sliku i kategoriju vašeg novog članka. Možete objaviti beskonačno mnogo članaka na razne teme. Svaki vaš objavljeni članak promovišemo na društvenim mrežama. Također, pojedini vaši članci se mogu naći i na našem YouTube kanalu. Dobrodošli ste u naš autorski tim i na naše društvene mreže. Sigurni smo kako svako ima nešto za objaviti kako bi i drugi mogli pročitati i edukovati se. Otkrijte sve pogodnosti koje nudimo i ne zaboravite, u potpunosti je besplatno.